je blagdan obnove čovjeka i svijeta. Kristovom smrću i uskrsnućem otkupljen je čovjek i cijeli svemir. Počelo je sveto proljeće. Zato nam od sada valja živjeti novim životom. Od sada nas svaki obrok podsjeća i poziva na gozbu tijela i krvi Kristove. Na ljubav koju je Isus pokazao na posljednjoj večeri i na lomljenje kruha u kojem su učenici prepoznali uskrsloga Gospodina. Pošto smo po svetim sakramentima, krštenja, pomirenja i Euharistije s Kristom uskrsnuli na novi život, neka nam ovaj blagoslov jela bude znak te novine, da u blagovanju te blagoslovljene hrane, u zajedništvu i ljubavi svoga obiteljskog stola budemo trajno povezani sa uskrsnim Gospodinom i živimo kao novi ljudi. Braćo i sestre, slaveći smrt i uskrsnuće Kristovo, pomolimo se Bogu Otcu svemogućem da ovaj vazan bude na spasenje nama i svemu svijetu. Bože, Ti si nas po smrti i uskrsnuću Kristovu otkupio i ubio u svoju crkvu. Daj da živimo kao jedna obitelj u Tvojoj ljubavi i slozi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ti si nas po tajstvima krštenja, potvrde i Euharistije uskrisio zajedno s Kristom. Ne dopusti da nas ikada ponovno nadvlada grijeh i smrt, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ti nas po slavljenju bazma svake godine obnavljaš u milosti posinjenja. Da cijele godine živimo kao novi ljudi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ti nas obilno darivaš hranom za dušu i tijelo. Ne uskratim nam nikada te hrane, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ti si po svome sinu čudesno hranio gladne, da i mi rado dijelimo svoj kruh s potrebnima, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Pomolimo se. Bože, Ti si po smrti i uskrsnuću svoga Sina, Isusa Krista, obnove ljudski rod i cijeli svemir. Blagoslovi svu ovu hranu i piće koju je vjerni narod donio na uskrsni blagoslov, da nam bude znak uskrsne obnove, da svi koji blaguju ustraju u Tvoje milosti i uvijek žive kao novi ljudi, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Oče naš.